Vukovarsko rodilište nema uvjete za adekvatno zbrinjavanje životno ugrožene novorođenčadi, a jedina prilika za njihovo neophodno liječenje je odlazak u 40 km udaljeni KBC Osijek. Donedavno taj se prijevoz obavljao više od 25 godina starim transportnim inkubatorom, kod kojeg je opasnost od otkazivanja u najkritičnijim situacijama bila prevelika. Iako je rodilištu svojevremeno doniran novi inkubator, on nije korišten jer mu je nedostajala dodatna oprema bez koje uopće nije mogao biti stavljen u funkciju. Od našeg, onog možemo reći starog inkubatora, ali koji evo, je krenio u nadogradnju i osposobljavanje za rad, imamo sada ovako jedno novo stanje koje zbilja izgleda prekrasno. Ono što je novo na našem inkubatoru, to je dakle samo ovaj monitor koji dakle u sebi ima i pulsni oksimetar i sve parametre koji su potrebni za praćenje vitalnih funkcija novorođenčeta. Iza nam je također sukcijska, dakle, znači pumpa, također bitna u samome transportu i naravno sa ove strane inkubatora to je perfuzijska pumpa koja je jako bitna za davanje određene količine volumena tekućine, dakle u zadanom vremenu i na taj način izbjegavamo pogrešku sa strane ljudskog faktora. I ono što je dakle nama predstavljeno najveći problem između ostalog, to je ovaj dakle strečer, znači sama podloga cjelokupnog dakle inkubatora, jer sa onim starim jednostavno nismo mogli ući u kola hitne pomoći. Nabavom sve potrebne opreme, ovaj je prijenosni inkubator, nakon što je godinama nekorišten stajao u prostorijama Vukovarskog rodilišta, po prvi puta spreman za rad. Upravo zahvaljujući vama RTL-u kao organizatoru ove same akcije, mi sada možemo s njim dalje ići normalno u bilo kakve premještaje, transporte. Realizaciji projekta pomogla je i Splitska banka, dugogodišnji partner udruge RTL pomaže djeci, koji svake godine podupire kampanju Budi mi prijatelj. Naša donacija zapravo je usmjerena na nabavu pokretnog inkubatora, odnosno opreme za pokretni inkubator. I vjerujemo da će ta donacija pomoći kako medicinskom osoblju, liječnicima, tako i roditeljima u tim prvim trenucima rođenja prijevremeno rođene djece, jer znamo da u tim trenucima je to od vitalnog značenja za njihov život. No niti jednog dijela ne bi bilo bez donacija vas, naših gledatelja, koji svake godine nesebično podržite projekte udruge RTL pomaže djeci. Hvala vam. Možda ste baš vi spasili život nekom od vukovarske djece.